Zanima me koji je osnovni motiv rađenja kružnog toka na spoju Zagrebačke i Šijačke ceste i primijetio sam da je raspisan natječaj upravo za tu investiciju, a gradsko vijeće nije donijelo nikakvu odluku. Pa me zanima ovoga komentar i odgovor na takvo pitanje. Ja mislim da nema ni jednog Požežanina osim vas koji ne zna zašto bi tamo trebao biti kružni tok, jer je toliko to, nazovimo, raskriđe opasno, da je samo pitanje dana kad bi se nešto moglo desiti. Pa da se to ne desi, se je donijela odluka da se ide u izgradnju kružnog toka. Kružni tok, ukupna vrijednost projektantska je 15 milijuna kuna. Ne vidim šta bi grad Požega trebao nešto posebno donositi odluku zato što se to vama čini. Jer valjda tu učestvuju i Hrvatske ceste, i Hrvatske vode. I Hrvatske ceste su posebno zainteresirane i posebno su se angažirale da se na tom prostoru upravo nađe to najkvalitetnije rješenje. Dakako da mi sa ovom Zagrebačkom ulicom ulazimo u ovu državnu cestu i da smo na neki način i također prisutni. Nazovimo to umješivači. Naša je obveza, i to sam preuzeo na sebe točno, bila da napravimo projekt, da izradimo projekt i da ishodimo sve dozvole. I mi smo taj projekt odradili negdje prije 2 godine smo krenuli i taj posao smo odradili. Dobili smo potvrdu na glavni projekt, ali nismo imali novac. I naravno, gdje je u proračunu 15 milijuna kuna? Ono što je nas motiviralo da sjednemo i lobiramo. E to je, vidite, lobiranje. Jedan mukotrpan posao koji je trajao od 4. mjeseca i vjerovali ili ne, danas završio. I danas smo taj posao na neki način završili, s tim da je izašao i natječaj, sve skupno. Koliko vas interesira, morate znati da su tamo izuzetno zainteresirane i Hrvatske vode, jer postoji vodozaštitno područje za koje je trebalo posebno osiguranje za cjevljenje toka Drškovčanke i kupljenja sve one vode koja ili eventualno u slučaju nekakve ugroze kupljenje svega onoga što se može naći na tom dijelu ceste. Dakle, tu su bile zainteresirane i Hrvatske vode. Isto tako, iduće godine, jer već duže vrijeme stoji početak radova na Interšpalu. Oni nisu mogli također krenuti bez da se riješi ovo pitanje samog rotora, pa su se i Austrijanci uključili u ovu problematiku. Lobirali smo. Ugovor je imamo ga potpisanog, ovjerenog, 7 milijuna i 800, nemojte me držati za riječ, sad govorim više na pamet brojke, ali do 15 ćemo zbrojiti, 7 milijuna 800 je učešće Hrvatske ceste. 2 milijuna 800 je učešće Hrvatskih voda i tu negdje vam je i 2 milijuna 800 učešće tvrtke Akis, Austrijanci koji će učestvovati u izgradnji toga rotora. I to bi bilo sve.
Da li ste možda primijetili da nema požara? Šta biste htjeli zaustaviti? Izlobirano vam je 15 milijuna kuna koji će doći u Požegu na ovo raskrižje bez da je lipa išla iz gradskog proračuna. Nemojte pljuvati pod. Hvala vam.
reda. I odmah ću ponoviti, tako da to svi znaju, ja ne odbijam na nekvalitetu, ja ne umanjujem faktore zbog nekvalitetnih izvođenih radova, kao što je to recimo bilo na području ove ceste preko jednika Brugova. To mene, da se nas dvojica razumemo, ne interesuje. Dakle, ja tražim kvalitetu i tražim ispitivanja i radit ću isto ono što sam radio, mislim da je cestar meni radio, pa bi bio, jel tako bilo? Ja sam doveo vatrogasce i pustio sam sam vodu kad je bilo gotovo. I skidali su asfalt. Napravili su, ja sam doveo vatrogasce, skidali su opet asfalt. I ovdje će biti vatrogasce. Niko sretniji od mene da to sve bude tako zapuđeno. Dakle, ja apsolutno ne prihvaćam bilo takve odbitne stavke na nekvalitetu. Ja tražim vrhunsku kvalitetu i tu je kod mene početak. Drugo, ništa ne. To sam htio reći, zato što ništa ružnoga, ali opet se reći cesta, ali baš to reći. Rusi Kotec je to napravio, pa da njeni se to više dogodilo. Znam, ja samo preventive radim to prilika i tako. Inače, mi ćemo malo ovo obići, ali jer vi imate kakvo pitanje, tu sam ja, tu je predstavnik investitora, tu je možda izvođača, ja sam investitor i ovdje je nadzor. Vjerujem da imate pitanja, možete krenuti od mene pa... Voli? Možemo se okrenuti, ajde. Gle, okreni mi. E, gdje onom reci dvije minute, ajde, Iako nije loše da ronda. Evo, ajde, slušajte. A gdje je Botički? Evo, opisava. Kako ste gradili što je tu? Rješenje, prometno. Ovo je križanje, dakle, kad kažete kako se zove službeno gradilište, jel? Križanje Šijačke i Zagrebačke ulice. Evo, to je projekt koji smo krenuli prije 15 dana sa izvođačem kojeg smo odabrali, to je Cestar i Josip Lutic. Oba dvoje, jel? Dakle, zajednica ponuditelja. Rok je izvršenja radova 90 dana. Cirka 15 miliona je ugovoreni poslovi. Kao što vidite, poslovi idu svojim tempom. Ja kao predstavnik ili kao investitor mogu reći da sam izuzetno zadovoljan ovim radovima koji se odvijaju. Ne robujem rokovima, nego robujem radu. Dakle, samo neka se svaki dan koji se može raditi, dakle, zbog vremenskih uvjeta, neka on bude do kraja ispunjen. Evo, do sad smo tako radili, ja vjerujem da će tako biti i dalje i da ćemo u nekom okvirnom roku od svojih 90 dana ovo i završiti. Evo, neki kažu, Bože, da je okružena kružnim tokovima, ali što to u stvari znači za prometnu sigurnost naših građana? Kada je ovdje, ako je riječ o ovom raskrižju, ovo je bilo izuzetno opasno raskrižje. Tu jednostavno iz grada niste mogli izaći, a da vas ne vreba nekakva opasnost od ove ceste koja je itekako prometna. Kružni tokovi, daj Bože da ih bude još više u gradu, da imamo veću protočnost i veću sigurnost kada su u pitanju i pješaci i automobili i tako dalje. Vi dobro znate da kad smo krenuli sa prvima, hvala Bogu, ja sam od prvog rotora u ovoj Požegi, kada smo krenuli sa prvim rotorom na križanju Njemačke ulice, od onda se još nije desio, koliko ja znam, ni jedna prometna nezgoda. A znate kako ih je do tada bilo. Bilo je veliki prigovora, ali to prigovaraju oni koji vjerovatno ne znaju. Bilo je veliki prigovora ovaj rotor ili kružni tok kod pošte ili kod Kempove škole.
evo, na zadovoljstvo djece, roditelja, svih sudionika u prometu, nemamo niti jedan jedini prigovor. Ali znate zašto nema? Zato što te kružne tokove nije radio grad, nije radio gradonačelnik, nego je to rekla struka. Struka je rekla, a naše je bilo da stvorimo i osiguramo sredstva i uvjete, dakle dokumentaciju, dozvole i novčana sredstva da se to može odraditi. A nikako da mi volonterski ili ne znam ja, tako po svom nahođenju radimo nekakve kružne tokove. I činjenica je da ih u Požegi treba biti još, upravo zato jer je Požega prepuna i tih uskih ulica, prepuna je zastoja koje imamo, a evo svakim danom automobila je sve više i moramo u tom pravcu djelovati. A ovo uopće ne bi govorio, to je struka rekla svoje i vidjet ćete kada bude gotovo da ovdje neće biti niti jednoj prometnoj nezgodi. Na koji način zapraviti? 15 milijuna je osigurano, grad Požega investitor, osigurao je sredstva na nekoliko razina i izvođači se ne moraju apsolutno bojati da im nećemo izmiriti ono što oni budu nama ispostavili kao sredstvo. Najbolje vole čuti. Ako može još samo jedna rečenica, to niste zabilježili. Evo ja sam to ponovio na samom početku kada smo potpisali sporazum. Mene ne interesiraju nikakva umanjenja radova na temelju nekakve nekvalitete koja bi se mogla eventualno biti. Zašto to govorim? Zato što smo sad nedavno imali prilike vidjeti na jednoj cesti, hvala Bogu to ne može biti u Požegi i neće biti u Požegi, izvan Požege, gdje se zbog loših ili nekvalitetnih radova umanjivala vrijednost same investicije i umanjivale se one situacije koje su bile ispostavljene. Dakle, apsolutno me to ne interesira. Samo tražim kvalitetu, nikakvih umanjivanja neće biti. Naprotiv, bit ćemo, evo, rigorozni ako nas se bude na to prisililo. Ja vjerujem da do toga doći neće, jer smo sa izvođačima i posebno sa našim nadzorom dogovorili, zauzeli takav stav. Evo, želim da se to na neki način nagrazi. A nekvalitetna zvešta ostala da? Nekvalitetna ozada, tamo umanjenje. Je malo umanjeno, ovo, da, ono, lijevo, mene to ne interesuje. Ako bude trebalo, može biti i skuplje, može biti i neki naknadni ili dodatni radova, prije sam za to, nego da mi umanjujemo ono što smo tražili u izvedjaču. Mario Kutički, znači glavni inženjer gradilišta, radim u tvrtki Cesta Slavonski Brod. Pa evo, kao što vidite, radovi načinom isto se osvrnuo da napreduju s zadovoljavajućim intenzitetom s obzirom na godišnje doba i vremenske uvjete. Samo gradilište posebno je dosta složeno iz razloga što je vrlo prometno, znači cijeli radovi se odvijaju pod prometom, nisu bili u mogućnosti znači, negdje preusmeriti promet, znači da si olakšamo i eventualno ubrzamo radove. Kad je reći prostor, ali ima neki posebni zahtjevnosti pri izgradnji ovog puta? Posebno, gledajte, ima dosta tih instalatorskih radova, recimo jedna zanimljivost je začevljenje ovog Drškovskog potoka, to u principu prvi put novim prostorima se radi sa tim čevićim piravnim cijevima, ova tehnologija, to se samo korište na recimo cestama, to je recimo jedna novost što se tiče same struke tu u Požegi. Na koji način će biti riješeno sad ovdje? Sa jednim kružnim tokom, koliko će biti ulaza u njemu? Pričam, znači ovako, samo što bi koji se znači pozicionira na državnom sredstvu D38, mi će biti znači ovaj odlaz za potrebu, bit će vam odlaz za budući objekat, znači centar što dolazi, i znači na ovaj tabor, znači 4 izvore, i ovaj tu je što ja sam zadovoljan što se tiče dinamike radova, mislim da smo čak nešto ispred planirane dinamike sad u momentu, unatoč vremena. Kad ste pitali malo prije, sam primijetio da li ima neki specifičnosti s obzirom na prostor, s obzirom na prostor je relativno
relativno mali s obzirom na obim radova i vrijednost radova. Su složeni radovi i mislim da se u samoj priči Požeg je dugo nije radio ovako složeni radovi. Jer treba pocijeliti taj potok koji hlazi u samu cestu i koji treba pustiti u Orljavu, radove potrebno je to na elektroenergetskim instalacijama izvršiti neke promjene. Poboljšati u svakom slučaju stanje, ali kažem, osigurani su novci, da je posao dobro ide. Čini mi se da nam i vrijeme ide na ruku, tako da će to biti. Apsolutno, pa ja se slažem sa tim stavom i meni kao nadzornom inženjeru je daleko lakše raditi kad ima instruktor također. Apsolutno podržava takav stav i to je bitno. Što se tiče kvalitete radova, dopuštene su određene tolerancije koje određene granice mogu biti, ali bolje je da ih nema. Pa nemamo nekakvih akrobatskih. Određene granice se Propisano je koliko milimetara koliko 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 je koliko milimetara koliko
Što je šahte? Da, spominja mi nikome. Tamo su šahte propale. Nego se provjez da ne osjeti moderna slika. Ali evo, kod bolnice to nisam ja. Ja to budu uključen tako da ne znam šta je to što razlog. Evo, pojma. Ono kod bolnice čak izgledalo dobro od jednog presa. Znači, neko je umjerenje utvrdio. Ja nisam ne vidio. Autokredica je katastrofa. Evo i za vas medije, idući tjedan ćemo vam opet nešto pripremiti na jedno tri lokacije. Jedna će biti Vrhovci, tu smo pri kraju. 15. mora biti gotovo sve, pa ćemo evo to odraditi. I evo za vas još jedna informacija. Vjerujem da će vam biti interesantna. Počeli su radovi na rekonstrukciji pruge Velika Požega. Dakle, ne počeli radovi, nego nastavak tih radova. Od Trenkova do Požege. Čekali smo ovo vrijeme koje nije bilo nam sklono. I nakon, negdje za dan grada potpisujemo sporazum za Čaglin Našice i evo dogovorili smo da Požeški kolodvor kao već jedan povijesni objekt, objekt kulture i dobije natrag onu svoju nadstrešnicu koja je negdje 350.000 kuna je procijenjena vrednost i to ćemo odraditi evo ove godine. Ali evo, danas smo počeli sa nastavkom Velika Požega. Pa ćemo možda otići tamo, na Vrhovce, i ima u gradu još puno lokacija. Ima negdje 20 gradilišta ovog trenutka. Hvala vam. Na kakav kod bana nemojte zajemati. Bandi čim vam ne zanoče. Ja bandi. Imamo neke instalacije još tu slivnik, da to tomirava tvoja ekipa. Thank you.
gotovo ni ne mora, tako je. Znači, bit će i prije 90 dana. Ovako nešto, nema nekih problema, pa nešto ostalo. Ovako sad ova dinamika bit će. To će biti prvo sve kada je. Asfalt da. Asfalt, to znači. Znači, nemam čak da nešto, možda neće mi zvuk. Dok se sve te sve medaljine, ali ne završi. Ma da on je tu prošao, on je ošao za zahtu. Ma da.
Pa evo, dakle, prošli smo danas cestu Vrhovci Kapela ili Požega Kapela. Vrednost ukupne govori o investiciji i onim što smo napravili 2008. nego 14 milijuna kuna. Biće to jedan od najkraćih poveznica sa autoputom, dakle neki 21-22 km. I malte ne toliko i minuta. Ovaj tjedan ćemo to završiti. Obišli smo dio šetnice gdje imamo najprijelaz učenika srednje škola. Tamo trebamo postaviti semafor. To je negdje u postupku, gdje skoro ide natječaj. Je udalo smo se ovdje na rotoru. Ova investicija na kođu 15 milijuna kuna. Kao što vidite, izuzetno smo napredovali. Daleko ćemo prije to izvršiti nego što je u ugovor onih 90 dana. I davno bi već prije bili gotovi, da to istučaj nisu bile vremenske prilike nesklone nama. Evo, nemam što reći, negdje do kraja travnja ćemo i ovo završiti. Hvala svima koji su bili uz nas. Hvala Hrvatskim cestama, ali ipak i to investicija kad se sve zbroji 30 milijuna kuna. Hvala svim zaposlenicima koji su radili na ovom, dakle, od cestara do nadzornih inženjera, do svih onih ljudi koji su dali sve od sebe da ovo odradimo, upravo zato što je ovaj prostor malo i nezgodan za ulaz u grad, prometovanje koje je i dali su sve od sebe da što prije to. Kada ovdje počeli gradnja ovog Intersplaya? E, to ja ne znam. To morate pitati Interspar, samo ja imam jednu njihovu pismo namjere, da bi oni krenuli raditi tijekom svibnja mjeseca i da bi bili gotovi ožujak travanj 2014. godine. To je ono što smo mi službeno dobili u radu. Znači do tada bi ovaj objekt, ovdje cestovni bio završen? Znači da svibnja sve spremno, jel? Do početka njihovih radova. Ne ide semafora, mislim da Nenad će to bolje objasniti. Biće to jedan super moderni semafor koji će u sebi između ostalog sadržavati. Ako budete i prebrzo vozili, odmah će vam se upaliti crveno svjetlo, pa ćemo morati stati. Tako da smo se htjeli, ne htjeli Požežani morati naviknuti na oko 40 km na sat. Hvala lijepa. Evo, kad je već o ulaganjima na području grada Požege, projekti, bar dio njih su u tijeku, a kakvi su planovi zapravo još do kraja? Do kraja godine sigurno ćemo završiti ove započete projekte, a to je ovaj rotor od kojega stojimo. Započet ćemo, znači izaćemo u javnu nabavu sa semaforom koji smo upravo spomenuli. I kao što vidite, ovu cestu koju je gradonačelnik spomenuo, zapravo naglasio njezin značaj zbog toga što smo u suradnji sa gradom i sa dvije županije napravili jednu cestu koja će povezivati grad Požegu i autocestu. Ali bez suradnje svih sigurno to ne bi bilo moguće. Što se tiče novih projekata, mi znači smo u planu, izlazimo sada sa planom građenja i održavanja za ovu godinu, pa će nam biti svi projekti pobrojani na području od grada Požega i Požega Slavonske županije koja je sigurno najviše interesuje. Koliko ja znam, grad imaju dosta i tih nerazvrstanih cesta, tako što sam u Polonsku. Pa nerazvrstane ceste grad Požega sam financira. Ali oni su upoznati sa problemom jagodnjaka i onim što vi moramo odraditi. Dobro, smo uvešli i jagodnjak, tako da odgovorili smo koji je problem sa djecom. Vidjet ćemo, to ćemo nešto reći. Znači, ne možete promotiti što je ovdje kraja godina i eventualno sa ovog našeg područja grada Požega i Požeško-slavonske županije mogu biti u... Evo, plan građenja i održavanja će vrlo brzo izaći van, tako da će biti. A kad se može očekivati ova brza cesta Kotenica Požega? To je stvarno otvrlo. Evo, ta cesta Vrhovci Požega je bila zapravo i mala, neadekvatna, sada te ljudima koji... Kako su imeli gabariti, ja? Pa to je cesta koja će sigurno zadovoljavati sve potrebe građana, svih onih zapravo i sela, a i grada Požege, kako bi mogli vrlo lako doći do autoceste. Ona ima širinu
bit će rubnjaci postavljeni zaštitne ograde, tako da ja mislim da, da će sve vas tu koji živite zadovoljiti u smislu kvalitete. Sama kvaliteta izvedbe je vrlo dobra, evo sada smo obišli, dečki asfaltiraju, buku asfalt idu dva sloja, znači ide BNS, ide nosivi sloj, to je kapajući sloj, tako da jedna vrlo dobra. Koliko ona vrijedna? Koliko participira u prosim testu? Što se tiče, znači mi smo tu cestu obnovili kroz dodatni investicijski ciklus koji smo krenuli krajem prošle godine, tako da što se tiče požeške strane tu je oko 5 milijuna, a to znači će ukupno, a u srednjem druga strana, da. Sve ukupno je oko 10 milijuna kuna uloženo u ovom investicijskom ciklusu. Znači još 10 milijuna koje je grad 2008 i 2009 uložen. Oko 20 milijuna puta. Ima li šta, u tomu se U Požegi je danas boravio član uprave Hrvatskih cesta Nenad Maljković, koji je obišao radove na cesti Požega Vrhovci Nova Kapela, radove na uređenju pješačkog prijelaza kod srednjoškolskog centra u Osječkoj ulici, te gradilište rotora na zapadnom ulazu u grad. Prošli smo danas cestu Vrhovci Kapela ili Požega Kapela. Vrednost ukupne, govorim, investicije i onim što smo napravili 2008. negdje 14 milijuna kuna. Pičete jedan od najkraćih poveznica s autoputom, dakle neki 21-22 km i malte ne toliko i minuta. Ovaj tjedan ćemo to završiti. Maljković je istaknuo da je riječ o cesti koja će zadovoljavati sve potrebe građana kako bi lakše došli do autoceste. Ona ima širinu, bit će rubnjaci postavljeni, zaštitne ograde, tako da ja mislim da, da će sve vas tu koji živite zadovoljiti u smislu kvalitete. Sama kvaliteta izvedbe je vrlo dobra. Evo sada smo obišli, dečki asfaltiraju, vuku asfalt, idu dva sloja, znači ide BNS, ide nosivi sloj, ovaj kabajući sloj, tako da jedna vrlo dobra cesta. Prema riječima požeškog gradonačelnika, radovi na rotoru u Zagrebačkoj ulici završit će do kraja travnja, a na pješačkom prijelazu kod srednjoškolskog centra u Osječkoj ulici bit će postavljen i semafor. Grad Požega izdvojit će više od 50 milijuna kuna iz proračuna i drugih izvora za izgradnju komunalnih objekata. Najveće ulaganje je izgradnja kružnog toka na zapadnom ulazu u grad, što će stajati 15 milijuna kuna. Na taj način prometno će se riješiti ulaz u Zagrebačku i Šijačku ulicu, prometovanje gradskom obilaznicom i prema budućem trgovačkom centru Interšpar. Potpisan je ugovor prema kojem će Hrvatske ceste osigurati 7,8 milijuna kuna te Hrvatske vode i austrijska tvrtka Akis, koja je ulagač u gradnju trgovačkog centra, po 2,8 milijuna. Gradonačelnik Zdravko Ronko ističe kako će gradnja početi ovog proljeća. Thank you.
Zbog otezanja radova na rekonstrukciji prometnog čvorišta u Njemačkoj ulici u središtu Požege te teških uvjeta života stanovnika toga dijela grada, vijećnici HDZ-a, HKDU-a te HSLS-a zatražili su izvanrednu sjednicu gradskog vijeća. Zbog otvorenih prokopa koji su stalna prijetnja djeci i starijim osobama te otežanog rada obrtničkih i poduzetničkih tvrtki kojima je promet više nego prepolovljen, od investitora Županijske uprave za ceste te izvođača radova zatraženo je ubrzanje rokova koji prema ugovoru ističu sredinom srpnja. Zahtjevni radovi na cjelovitoj modernizaciji županijske ceste gotovo u središtu Požege, koji su zbog sporijeg izvođenja minulih mjeseci izazvali podosta nezadovoljstva građana, uskoro će biti završeni. Riječ je o radovima vrijednim gotovo 5 milijuna kuna, u sklopu kojih je predviđena izgradnja novih rotora. Temperature su izuzetno velike i nezgodno je na gradilištima sada raditi, ali očekujem negdje do kraja ovog mjeseca završiti finalni dio radova. Grad i gradske službe su u stalnom kontaktu kako sa investitorom, tako i sa izvođačima radova, kojih je dakako dosta. Ovo je jedan od najsloženijih i najvećih zahvata koje smo do sad imali. Očekujemo da će sve u skladu sa rokovima i biti, dakle, negdje do 15.7. i nadam se da će građani biti zadovoljni. U Županijskoj upravi za ceste najavljaju i nastavak radova na modernizaciji još nekoliko prometnica u kategoriji županijskih cesta za koje se već priprema dokumentacija. Priču da bi se u Požegi kod pošte gradio rotor. Da li je to istina? I koliko tu ima istina? Vi znate da se tamo kad je i gimnazija uspostavljena, odnosno kako su počeli učenici dolaziti, da je tamo jedno postalo i
uz ovog grada. Počesto na semaforu stojite i kad se trebate posebno prestrojiti na lijevo, da je stotinu i jedan problem i da svega par vozila funkcionira. Službe su to uočile, prijedlog je nekakav dan što s tim napraviti, da li ubrzati te semafore i tako dalje, koji se također verifikaju. I mi smo, ja sam u stvari sazvao sastanak predstavnika prometne policije, HAK-a, Kroacije, struke i projektanata i ovih nekakvih nadzornih i tako dalje. I proizašao je jednoglasan stav ili zaključak da je jedino rješenje tamo koje je to. E sad, tu imate od onih problema drveća, pa kad vas počne prozivati, bi morali rušiti tamo nekoliko drveća. Pa do Kroacije, kojima trebate zadirati jedan dio njihovog parkirališnog prostora. Ja vam mogu reći da smo sa strukom odradili. Projekt je negdje u izradi. Projektiranje je tu. Imali smo pravni odnosi, mislim da smo pri kraju, da neće biti problema, od Kroacije moramo jedan dio zemljišta, da tako kažem, uzeti. I da ćemo taj rotor u pravu sve odraditi, i to još ove godine. Investicija. Ne možete ga odraditi samo rotor. Morate zaći u jednu ulicu, u drugu, u treću, a ulica Republike Hrvatske je u jako lošem stanju, ne mislim vozom, nego onako kako je riješeno. A riješeno je ono uzdužno parkiranje. Mi bismo jedan mali dio uzeli zelene površine, napravili parkiralište kao na Libra Post, a sa bankom, Podravskom bankom, sa Mirovinskim, smo u kontaktima da se ukloni onaj mramor koji imaju na onom nogostupu ispred svojih prostora, jer to i je glavni novost. Dakle, taj dio bismo razriješili i onda bismo negdje, ja vjerujem, ovoga ljeta pokušali to odraditi. Toliko lijepo napravljeno, odlično ste što možete reći. Vi ćete iskoristiti što budete htjeli. Tako je. Ja ću reći da me sinoć ponukao jedan prilog u središnjem dnevniku HTV-a, gdje je otvorena neka cestica i bez rubnjaka, bez ičega, postavljen nekakav asfalt i to je neki 400.000 kuna, pa je i to u našoj metropoli. Pa je evo, Hrvatska televizija našla za shodno da to stavi u središnji dnevnik. Pa me to ponukalo, vraćamo sam da će možda Hrvatska televizija i biti na ovom našem rotoru, gdje je vrednost ni manje ni više nego 2 milijuna kuna. Dakle, sve ono što je napravljeno do sada i sva ona podzemna infrastruktura koja je promijenjena od HEP-a, od odvodnje, od vodovoda i tako dalje. I sve ono što nam slijedi je investicija oko 2 milijuna kuna. Dakako i nova rasvjeta. Mogu biti zadovoljan sa onim što smo činili, onim što činimo i onim što ćemo u gradu napraviti, obzirom na stanje i u državi i kod građana, a dakle takva situacija puno bolja nije ni u gradskim i općinskim proračunima. Prema tome, one akcije, poteze i one investicije koje ćemo mi odraditi, ja sam više nego zadovoljan i za ovu, da tako kažem, recesijsku godinu, ja sam se, i bolje rečeno, mi smo se pripremili. Na rotoru nemam ništa posebno vam za reći, radovi idu svojim tijekom, rokovi će biti svi ispoštovani, imat ćemo daleko veću sigurnost,
Na tom raskrižu tu je i škola, i osnovna škola, gimnazija, zapravo jedna i druga škola, pa gimnazija, i vrlo frekventno raskriže na kojem ćemo imati od sada daleko veću sigurnost u prometu, ali zasigurno i veću, daleko veću propusnost ovog raskrižja koje je bila jedna, da tako kažem, rak rana prometovanja u našem gradu. Osim toga, u Republici Hrvatskoj, gdje ćemo, ulici Republike Hrvatske, gdje radimo također ovaj zahvat građevinski, evo samo jedan primjer od nekakvih 14 parkirnih mjesta koje smo imali do sada, evo doći ćemo do 32 parkirna mjesta i dakako uređenost i proširenje same ceste. To sam htjela pitati, možete li malo bolje pojasniti na koji način će upravo sigurnost za mališane u osnovnim školama i za djecu u gimnaziji biti ovaj, napravljena? Ljude to zanimalo, dosta je bilo upita, kružni tok, nema semafora, neki su uvjerenja da su semafori bili bolji. Gledajte, prvo, kada je u pitanju kružni tok, sami znate da je tada usporen promet. I svi prilazi prema samom rotoru usporavaju taj promet. Pješački prijelazi će biti izmješteni dublje u ulice, dakle dalje od rotora. I treće, prije nego što smo se mi odlučili, dakle to nije nikakav čeif pojedinca i nekog, ajde, gradonačelnika ili ne znam ti ja koga, već je to stav struke. Dakle, prije nego što smo uopće donijeli odluku hoćemo li ići obnavljati te semafore ili raditi rotor, mi smo imali nekoliko sastanaka na kojima su bili prisutni struka, zainteresirane pravne i fizičke osobe, predstavnici motodruštva, predstavnici autoškola i ono što je posebno interesantno, dobro, i predstavnici policije koji su doista se angažirali maksimalno i davali svoje i primjedbe i prijedloge. Ja vam moram reći jednoglasan stav. Dakle, od struke, od zainteresiranih, od društava, od autoškola, posebno do policije, jednoglasan stav je bio da se ide u rotor koji je daleko, daleko na, upravo na tom prostoru kvalitetnije i bolje rješenje od samog semafora. Evo, načula sam sad kad smo bili na terenu da će kružni tok biti osvjetljen ekorasvjetom, pa nekoliko rečenica o tome. Pa evo, u ekorasvjetu, dobro, bolje rečeno ovako, u rasvjetu ćemo uložiti negdje oko 300.000 kuna. To je i produžetak prema Kamenitim vratima, ali isto tako mi ćemo odraditi i cijelu Radićevu ulicu sa novom rasvjetom. Novom rasvjetom, dakle, u njoj su ugrađeni oni štedni elementi i to je ekorasvjeta. E, to je što se tiče kružnog toka. Dajte mi dvije, tri rečenice kakvi idu poslovi sa Dubočankom. Pa, malo samo sačekajte dok ja ovo završim, sjedite kod Lilje. Kada je u pitanju Dubočanka, mi smo zadovoljni jer, bolje rečeno, možda smo trebali krenuti i prije, ali ne bismo ništa dobili. Jer projektant koji nam je projektirao one pumpe, su isključivo se proizvode u Južnoj Africi, Južnoafričkoj Republici. I iz tog razloga ta sama dobava će nešto kasniti, i zato smo krenuli jedno desetak dana kasnije. Ovog trenutka radovi su u punom zamahu i vjerujemo da ćemo kroz svojih 45 dana da ćemo to odraditi. Stanje sa vodom ovog trenutka nije kritično. Priroda se ovaj puta pobrinula ili bolje rečeno spasila nas od velikih redukcija. A mi ćemo dakle, za iduću godinu za eventualnu sušu imati jednu veliku sigurnost da neće doći ni do poziva za štednjom, niti da ćemo imati redukcije i vjerujem da ćemo iduće godine biti zadovoljni s tim, da će Dubočanka dakako još ove godine ući u sustav, jer je to izuzetno kvalitetna voda i na kraju krajeva štedjet ćemo, uzimat ćemo, manji zahvati će biti na Orljavi, odnosno bunarima iz Orljave, a više će se koristiti crpilište Dubočanka.
Bilo je tu možda nekakvih nerazumijevanja crpilište ili izvorište. Izvorište nema nikakve veze sa ovim zahvatima koje mi radimo na Dubočanki. Ovo je jedno crpilište. Tako da imam malo više. Sa svojih 5 milijuna. Koji su ušli u biznis i onda iz biznisa u politiku. Jer, nažalost, politika, kroz politiku možete rješavati biznis.
I onda dođete u takvu situaciju da imate jednu tvornicu, dvije tvornice, da imate 35 apartmana, da vam nikad ničega nije dosta, da morate nositi, voziti džip sa 007 sa imenom i pre. To o tom Messner govori. Evo ti, pa to ti je to. E sad, kad vi naiđete na nekog gradonačelnika koji je imao 90. isto ono što ima sad i koji kaže ja to da radim lepršavo, ja to radim zato što mogu pokazati da se može i drugačije. I kad vi to na neki način svjedočite da se može i drugačije, niste s ničim opterećeni, onda možete imati rezultat. Rezultat ide. Za razliku od mnogih, ja za sebe uvijek kažem, kad ne bi prošao na izborima, imam tri ladice, ja ih iščistim, pola ostavljam jer je gradsko, pola je neke moje privatne stvari. Ja ode mirno kao da nikad nisam bio. A većina njih će imati jedan strašan problem. Jer bez politike propala mu firma, otišli krediti, neće dobiti nove potice, neće dobiti ovo. I on je sav u grču. I dok je on u grču, i dok on ima svoj osobni interes, on ne može rješavati, ovo je možda malo stereotipno, ali ne može rješavati opći interes. Nema šanse da ga rješava. Pa on rješava samo svoju egzistenciju i to misli da ju rješava. On misli da ju rješava. Mislim, ne, on je ju samo odgodio. On je uže odgodio. Da, da, da. On je uže odgodio. To je sigurno. Evo, jučer su bili ovi izbori i red je da se i ja očitujem, odnosno da se oglasim. Pa ću ja biti kratak, da ne duljim. Dakle, kao ozbiljan i odgovoran čovjek, zajedno sa svojom ekipom ponudili smo program sigurnosti i stabilnosti proračuna, utemeljenog razvoja i realnosti. Nasuprot tome, uz agresivnu i prljavu kampanju, imali smo jedan program pun obećanja. Dakle, program gospodarskog uzleta na tisuće otvorenih radnih mjesta, na stotine novih stipendija, tunel, legalizaciju za 1 kunu i tako dalje i tako dalje. Neću reći da je to nerealno. Neću reći da je to neistinito. Reći ću samo da ja osobno i moja ekipa ne bismo mogli to odraditi. Iz toga bi se ja zahvalio, dakle, glasačima koji su podržali naš program. Razumijem i one koji su podržali ovaj drugi program, pa i način na koji se prezentirao taj drugi program, reći ću da ih razumijem. I osobno, evo iskreno, želio bi da to uspije. Bojim se da će vrlo brzo doći do razočaranja. I još jedno, netko me je bio, telefonima su me zvali, pa je netko pitao kako komentiram ovih 43 ili 46 glasova razlike, da li ću
tražiti prebrojavanje i tako dalje, reći ću vam vrlo jasno. 43 glasa ili 46 glasova razlike u plusu ili u minusu mene doista ne mogu motivirati da bi ja više ovaj program koji smo mi ponudili, da bi ga ja provodio. Mislim da je odgovor. Evo, nemam više ništa. Jeste li uložili prigovor državnom izbornom povjerenstvu i zatražili mislim da sam, mislim da sam vam malo prije odgovorio. Mislite da je to nevažno sada više? Za mene je apsolutno nevažno. Da li netko nešto radi, to ja ne znam. Ja sam, kažem, ovog trenutka, prije 10 minuta sam došao, ne znam ni tko ništa.